Dobar večer. Evo, nakon 11 godina postojanja ove emisije, prvi puta imam zadovoljstvo ugostiti poznatog slavonskog pravaša koji je doduše šetao po nekoliko pravaških stranaka i završuje u desnom kod predsjednika Ante Đapića i svoga prijatelja. Nadam se da ćemo Đapića nešto kasnije čuti. Rekao mi je da će biti na kartanju, a ja sam rekao ti pazi da ti ne vide karte, a mi ćemo paziti da vi vidite karte. Pozdravljam Peru Ćorića iz Šarengrada pored Iloka. Pero, dobro večer. Dobro večer vama i svima koji nas gledaju. Evo, karte na stol, pa evo, stavit ćemo ih. Da. Pripremate se za parlamentarne izbore sa strankom Desno? Kao ozbiljna politička stranka, naravno da smo u tim pripremama. Ne idete u paketu pod zajedničkim brendom Miroslava Škore koji radi jednu veliku koaliciju na desnici i oni tvrde da je to jedini način da desnica ponovno dođe u Sabor. Što kažu tamburaši, prvo pa najskuplje pitanje. Naravno da ne. Dakle, ja sam inače u duši roker, da nešto baš nisam opterećen tamburaškim sastavima. Često s njima surađujem kroz svoje dane Šarengrada, kroz bilo koje druge oblike. Inače sam kao čovjek sklon glazbi, preferiram slušanje bilo koje etno glazbe, pa tako i tamburaške kao jednog dijela našega, ali o tipu pjesama kao Mata i sličnama ne bi zaista ovdje trošio riječi. Ne, odlična pjesma, da pače, ali mislim, krivi čovjek pjeva. Matu je mogla pjevati moja supruga ili bilo ko drugi, moja kćer. Zato što nije autentičan? Zato moja supruga je trebala roditi kćer 1991. i rodila je na svijetu Anu i dobila je ime Ana. Ona je trebala roditi u bolnici u Vukovaru, pa smo mi krenuli prema bolnici u Vukovaru, pa su padale granate, pa nismo je tamo doveli, nego smo doveli na kraju u Vinkovačku bolnicu. Dakle, oni imaju pravo, a neko ko je bio u Kanadi, baš mi je onako degutantno malo da neko pjeva Mati. Miro Škoro to nije srca napisao? Ne sumnjam. Dakle, vidite, pjesnici su raznih karaktera, oni piju neki, kao što je Tim Uvić, piju u birtijama, pa je tamo pisao pjesme i nokturno i tako dalje. Znamo ih, evo, ja ih čak znam i dobar dio na pamet. Dakle, ne bi u taj dio zalazio. Ja, Miro Škoro, mene zanima kao političar, kao tamburaš nikako. Već sam rekao, dakle, ja sam a priori, ja dolazit ću ovdje, sam u auto slušao ACDC. Dobro, opet ste krenuli onima kao tamburaša. Ja sam slušao ACDC putem ovamo. Dakle, ja sam roker u duši i bio sam i DJ svoje vremeno 2,5 godine, dakle i danas u autu slušam uglavnom rock and roll. Dakle, Miro Škoro kao političar, dakle ja i dijelim političar na sljedbenike i vođe. Miro Škoro nije nikako vođa. Evo, to je najbitnije. A dobar je vođa svog benda. To sam čak i gledao kako su vježbali, stvarno šef, ono autoritet. Prvo on da bude vođa benda, meni to nije sporno uopće, znači, ali da bude znači, vođa politički. Tu sam ga vidio da je dobar vođa, nisam ga vidio u političkoj stranci jer nikad nije bio u poziciji da pokaže svoje liderske sposobnosti u političkom smislu. Ali ne znači da, a dobro, jel desnica može funkcionirati na nekakvim demokratskim principima ili baš mora uvijek imati vođu, tatu? Pa ne mora imati vođu. Mi smo recimo imali svojih 10 temeljnih političkih teza koje smo Anto Đapić i ja predstavili u Vukovaru prije godinu i pol dana. Tada smo mi govorili o tome da se može okupiti po horizontali, a ne po vertikali političara. Da. Prema dakle, tome onda ne treba biti nekakav dakle, vođa, nije nužno, veliki nije, vođa. Nije nužno da mi imamo sada lidera, dakle, da li on bio Miroslav Škoro ili bio Andrej Plenković ili ne znam bilo ali ko. Ali je činjenica da vam nedostaje nekakav brend koji je dovoljno jak da vam jamči ulazak u Sabor. Tog brenda na desnici jednostavno nema. Dakle, činjenica jeste sljedeća da lijevo-liberalni mediji kreiraju mišljenje javnosti. Neće ono to da je televizija ili vi osobno spadate u taj lijevo-liberalni trend. Ali inače, taj lijevo-liberalni trend, on u stvari iskreira sve što je bitno. Oni su sebi izabrali predsjednika HDZ-a, oni su sebi izabrali vladu, oni su sebi izabrali sve. Ja im na tome zaista čestitam. Dakle, Franjo Tuđman kad je stvarao Hrvatsku državu, vrlo brzo je on stvorio Hrvatske studije. Ne slučajno. Dakle, Filozofski fakultet se pokazao vremenom danas koji gledamo iza sebe kao jedno leglo ljudi koji su u stvari uglavnom zadovoljni liberalnim idejama. Ako znamo da su tamo redoviti profesori Vesna Pusić, mislim da je supruga od Milorada Pupovca i ostali, onda nam je jasno ako je tamo dakle studij katedra za novinarstvo tamo, znamo na kojem to smjeru ide. Dakle, Franjo Tuđman je tada stvorio Hrvatske studije da bi to zaobišao i danas smo tu gdje je. Ma, ruku na srce, možda 10% medija u Hrvatskoj ima
nekog od zaposlenih novinara koji je diplomirao na tom fakultetu. Dakle, mediji po Hrvatskoj, sigurno 90% medija nema nikoga s tog fakulteta zaposlenog. Mi ovdje mislim da nemamo nikoga. Meni je teško to reći. Dakle, ja u politici sam dugo, eto, od 89. igrom slučaja sam silom politika. A da, ali osim toga, vjerujete li da ako je neko odrastao u određenom političkom uvjerenju da ga se može okrenuti na fakultetu. Da, može. To ima puno, imate dokaza. Dakle, mene je odredila moja obitelj, dakle, okruženje u kojem sam ja živio. Ja sam, dakle, rođen kao Hrvat, ja sam rođen kao kršćanin, kao katolik. I da ste upisali novinarstvo. I u tom sam išao, dakle, u mom dnevnom boravku je visjela slika Alojzija Stepinca. I šta sad da ste upisali novinarstvo na političkim znanostima? Pa recimo, danas neću uvrijediti mog prijatelja Smiljana Tomaševića iz Zaprešća. To je moj vijećnik bio dva mandata. Danas je predsjednik, bio je predsjednik odbora HSPS za branitelje. Njegov sin je danas šef lijevo-liberalne opcije u Zagrebu, gospodin Tomašević. A možda je to bio odbor. Dakle, ali mislim da je se njegov odmak prema ljevici... Čovjek je na Cambridgeu studirao, ili tako? Pa ne, on je ošao na filozofski fakultet i tamo se došao do određenih promjena. Na Cambridgeu studirao, kasnije se ošao prema Americi. Tako da mislim da ima utjecaja taj veliki dio. Ja sam recimo osobno sudjelovao u smjeni ravnatelja Hrvatske radio televizije Gorana Radmana. Most je tada rekao da neće ga smijeniti. Ja sam rekao u 9 ujutro ispred saborske ulaza ili ćemo ga tada smijeniti ili će pas vlada. Most je pristao, mi smo ga smijenili negdje u 13 sati, ali sam i tada rekao negdje u jednoj emisiji da ne propagiramo druge televizije. Da sam sretan, ali da nisam zadovoljan. Dakle, to je jedna kap u moru ničega. Ako mi znamo da sa tih katedra za novinarstvo izlaze takvi lijevo-liberalni ljudi, jednostavno onda mi postajemo arhaični. Kako se može biti sretan, a ne biti zadovoljan? Evo, može. Ja mislim, biti zadovoljan, a ne biti sretan, to mi je razumljivo, ali mislim da je zadovoljstvo uvjet za sreću. Ali da sad ne filozofiramo. Ajmo se mi vratiti na ovo što mene zanima. Kako mislite ući u Sabor kad vam je predsjednik stranke recimo na predsjedničkim izborima dobio manje glasova nego što je dobio prikupljajući glasove za svoju kandidaturu, a on je očito najjači brend stranke desno. Kako mislite ući u Sabor ako ne uđete u nekakvu jaču koaliciju na desnici, a očito je pod brendom Miroslava Škore se okuplja najjača moguća koalicija tog političkog krila? Pa, dakle, naš motiv da Ante Đapić bude kandidat za predsjednika je sasvim drugi. Bio je motiv da on tada predstavi jedan dio naših teza koje niko, svi su od njih bježali. On je to zaista vrlo dobro artikulirao u javnosti i mi su toga bili svjesni da on neće polučiti nekakav izborni rezultat. I potpuno, bez ikakvih iluzija smo išli da ćemo ostvariti veliki rezultat. Išli smo, dakle, otvorite bitne teme od kojih su svi zazirali. Dakle, svi se držali populističkih tema, da ne ulazimo sada koje su to teme bile. Evo. Da, ali ostvario znatno slabije nego što ste svi očekivali. Pa sada je zaista teško. Ja sam bio u izbornom stožu sa Antom Đapićem i ne mislim da ostvario ništa specijalno slabije nego sam mi očekivali. Nisam mi ništa bolje ni očekivali. Dakle, ljudi su pod utjecajem i medija. Dakle, današnje sve naše obitelji su pred televizorom, oni gledaju televiziju, oni gledaju, oni pade pod utjecaj i oni su došli do toga da se bori između tri ekipe. Između tri stožera i na taj način su ljudi i glasovali. Jo. Da, u istinu bih se mogao složiti s ocjenama mnogih na desnici da je Anto Đapić možda najisprofiliraniji pripadnik hrvatske desne političke opcije i po iskustvu i po formiranim stavovima i da je možda i najelokventniji u definiranju stavova hrvatske političke desnice. Ali je činjenica da to ne prati primjerena politička popularnost. Danas, očito ga biračko tijelo smatra bivšim političarem ili potrošenim ili već ne znam kako bih rekao. Premda je on danas zreli nek što je ikad bio i nikad tako jasno nije definirao političke stavove desnice kao danas. Posebno suverenističke i slične stvari. Dakle, stavovi i politika Ante Đapića i Pere Ćorića se nisu mijenjali od 89. Mi smo 89. godine zajedno bili u HDZ-u, ja i Anto Đapić. Mislim da se ni on toga ne srami kao ni ja. Čak ste osnivali HDZ? Naravno. Dakle, ja sam u Stuttgartu preko moje sestre Anice Šuše ušao u HDZ već u proljeće 89. godine. Tuđman sam upoznao već godinu dana ranije 88. kod Zdenke Babić, kasnije konzulice.
i pokrenut Zdenka Tugovića i Tute. I vraćao se ovdje, došao sam u Osijek, našao sam ekipu, dakle HRZ u Bendeku, tu je bio i Branimir Glavaš, i Šeks, i Rogalo, Riba, Cvitković, Letić, dobro, Antolić, pokon Ivan Vuletić, Anto Đapić. I prva osnivačka je bila tada Osijek, druga osnivačka je bio Đako, Vinkovci, treća Đako, četvrti bio Šarengrad kod mene. Peti, iza toga je bio Stari Perkovci u Brodu i šest je bio 6. siječnja na Sveta Tri Kralja Split. Dakle, ja i Anto Đapić smo osnivali HRZ kao pokret. Dakle, ne treba zaboraviti da je 24. veljače bio govornik Anto Đapić i ja na saboru HRZ-a u Zagrebu, u Lisinskom. Prije samog čina prvog dana, sabor je trajao dva dana, prije samog čina prvo smo išli na polaganje vijenca sa Franjom Tuđmanom kod Ante Starčevića na njegovu grob. I Đapića se relativno brzo izbacili iz HDZ-a. Koliko ste vi ostali još iza toga? Pa ja sam ostao do smrti pokojnog predsjednika. Dosta još dugo onda. Pa evo, dosta dugo i ponosim se tim periodom koji sam bio iza, pogotovo jer se radi o jednom ratnom periodu. Ja sam 6 godina prvo u Hrvatskoj vojsci. Imam 1806 borbenih dana, što je vidljivo na onom sektoru. To je jako bitno. Dakle, pustimo ko je bio branitelj, ko nije. Ja sam se tada na nagovor pokojnog Ivana Juroša, direktora Juroških podruma, uključio ponovno u HDZ. Kaže meni, jači si, pametniji su svi ostali, pa i svih Čobankovića. Zna čovjek kako pridobiti. Dakle, i ja sam se vratio nazad, kandidirao se, pobjedio sam pokojnog Vlatka Čobankovića, brata od Pere Čobankovića. 1997. godine preuzeo HDZ i Loka, išli smo na izbore. Dobili smo suverenu pobjedu na izborima. Ja se vratio kao zamjenik gradonačelnika. Tada sam pobjedio Peru Čobankovića, 99. Suvereno, bez problema ikakvi. I onda sam rekao, ja više neću s vama. Kad je Franjo Tuđman umro i kad je ona kampanja bila predsjednička, sam rekao, ja zaista s vama više nemam što tražite. Gospodine Đapiću, dobra večer. Dobar večer, lijep pozdrav vama i Periću Ćoriću. Evo, jeste zavidjeli gospodinu Ćoriću što je toliko dugo izdržao u HDZ-u? Vi ste imali nekakav drugi politički put, otišli ste desnije i pokušavali ste afirmirati pravaštvo. Ne, ja mislim da je izlaskom iz HDZ-a 90. godine da sam ulaskom u Hrvatsku stranku prava, koju sam također na području Slavonije i Baranje utemeljio, onda i diljem Hrvatske i čitavog svijeta, da sam napravio jednu briljantnu političku karijeru s kojom se malo tko može u Hrvatskoj uopće pohvaliti. Mislim da sam ostao u HDZ-u, da to ne bi bilo ni blizu toga, zbog svih okolnosti koje su HDZ-u uladilo, kojima je malo prije, što sam uspio čuti, gospodin Ćorić govorio. Prema tome, ja mislim da je bilo vrlo bitno podići pravaštvo na jednu razinu koje je ono bilo i došlo pod mojim vodstvom, dakle do 8 saborskih zastupnika, do treće snage u državi, do fantastičnih rezultata koje smo imali, to duše i posrtaja, da budem objektivan, ali imao sam zaista jednu mogućnost djelovanja u ratnim vremenima i kroz organizaciju HOS-a, kroz parlamentarni rad, kroz van parlamentarni rad, dakle sada redno to budem ne nabrajam i mislim da nije mi ništa žao koje ostaje u HDZ-u, a ja sam svojim izlaskom i radom u Hrvatskoj stranci prava ostvario nešto čemu sam mogao samo sanjati prije 90. godine. Da, ostali ste s kolegom Ćorićem u dobrim odnosima vjerojatno sve to vrijeme. Kako ste se ponovo našli u istoj političkoj stranci, pa onda razišli, pa jedno vrijeme se i prepirali javno i polemizirali da bi se opet evo vratili u isto jato? Znate, kada ste dugo u politici, dakle, jedan od mojih problema je vjerojatno i Perini, kako će se složiti, to je što smo mi kao mladi ljudi ušli u čitav taj projekat. Dakle, nas nije trebalo ni nagovarati, ni gurat. Dakle, mi smo 89. na primjer u Šarengradu učanili Merčepa, preko nas je učanjeni Blago Zadro. Prema tome, to su dakle vremena u kojima smo mi dali doprinos koji je danas teško vidljiv i koji možda čak ljude niti ne interesira, ali mi znamo što smo učinili i radili u tome vremenu. Dakle, kada ste dugo u politici, kada ste ne imali baš ni nekog iskustva političkog, kada ste nije mogli političkom baviti, koji nije bio u partiji do 90. godine, onda su moguće i greške. Dakle, mi smo na tom svom putu, mi smo 89. smo se upoznali, kada sam ja donosio, što je pomenio malo prije Bendeka, kad smo dobili letke i nosili ih po, ja sam imao dodatak, ja, Goran Trdin i Ivan Šimić iz mi smo i Kolobarić, dakle mi smo u mom prastarom stojadinu tada
tada imali zadatak ići preko Vukovara dok ne dopremo sa lecima, ako nas policija u međuvremenu ne uhiti, to je bilo 11. mjesec 89. i tada smo mi došli do Šarengrada, smo uspjeli doći i u Birtiji kad sam ušao pod jedne letke, tamo sam sreo Peru Čorića i tada postoji naše to poznanstvo i prijateljstvo i raskid i pa ponovno zajedništvo. Mislim da u tako jednom dugom putu preko 30 godina da je to sasvim normalno u politici, međutim ja mislim da je naš odnos i pokazao da ljudi koji su se izrazili, ako su mudri, ako su iskusni, ako su svjesni šireg interesa nacionalnog i posebno političke opcije koje zagovaramo, da ćemo uvijek iznaći model i način da idemo dalje. Mislim da je to model koji bi trebali pogledati drugi takozvani ljudi sa desnice, međutim bojim se da oni su slabo i desničari, a slabo su i suverenisti, ali o tome će vjerojatno Pero Čorić govoriti više u emisiji od mene. Da, evo još samo jedno pitanje koje sam i gospodinu Čoriću postavio. Kako vidite mogućnost ulaska u Sabor? Očito je i vaša i Čorićeva politička karijera u silaznoj putanji u odnosu na ono razdoblje kada ste osnivali HDZ i nekoliko godina iza to, odnosno podosta godina iza toga. Trenutačno su aktualne političke koalicije i to je recimo jedna od preporuka za sve koji žele postati saborski zastupnici. Kakav je vaš stav stranke desno u tom smislu? Hoćete li napraviti nekakvu koaliciju? Svjedoci smo da se upravo oko Miroslava Škore formira, čini se, najuspješnija koalicija, bar kako rezultati političkih anketa pokazuju, i koja ima zasigurno, koja ima osiguran ulazak u Sabor. Kako se vi mislite nositi s tom konkurencijom? Znate, gospodine Flavio, tome što je osigurno, što je osigurno, to pokazuje tek vrijeme. Prema tome, ja sam izašao na predsjedničke izbore najviše zbog toga da afirmiram naše vukovarske teze koje smo u Vukovaru usvojili u rujnu prošle godine, preprošle godine. Dakle, veliki rad je iza nas. Dakle, mi uporno otvaramo one teme koje ni u predsjedničkoj kampanji niko nije želio popratiti, jer su to prave teme o kojima smo mi govorili, dakle sada ih ja ne elaboriram jer je Pero tuđi pa će vjerojatno nešto o tom više govoriti. Prema tome, mi jeste, jasno je da naš zenit je prošao, međutim to ne znači da ćemo mi baciti koplje u trnje. Dakle, imamo iskustva i znanja i ono što je zadatak glavni, pokušat usmjeriti fokus javnosti na one teme koje mi otvaramo kao goruće. Kako uspijemo to napraviti, onda su izgledi dobri rezultati. Prema tome, odustajanja nema, borba se nastavlja. Koliko će biti uspješni pokazat će vrijeme, ali imamo iskustvo i znanje u odnosu na ovu takozvanu desnicu, pa i Škoru koga ste spomenuli, o tom ne treba uopće uspoređivati, jer Škorina i kampanja predsjednička, pa i ova nadolazeća, ne govori nijednom ozbiljnom temi, nego samo siđe Kurtu, uzeši Murto, ja sam dobar, oni su loši, pa zato birajte mene, ali o tom potom kad budem ja gost u emisiji, pa ću ja onda o tome govoriti. Hvala lijepa. Gospodine Đapić, još jedno pitanje. Jeste li sklonili karte? Ja sam upravo ostavio sam karte na stolu. Tamo gdje sam dostat kartao. Dakle, treba će jedan put poći s nama na Perin turnir u Belotu, koji on svake prve subote u mjesecu organizira humanitarne svrhe. Pa tamo se najbolja bela igra u Šarengradu, dakle kod nas Slavoni, ali ovdje trenutno sam u Zagrebu i tu se nađe jedno pristojno dobro društvo za odigrat ovoga belu. Ljudi koji su oni desnoj političkoj nakon opciji, ma šta to značilo. Kad se jednom umirovimo poput vas, onda ćemo... Tako je, pomalo. A nikad do kraja se umiroviti, uvijek pomalo raditi. Moraju svi znati da smo tu, da se ne mičemo i da ima još uvijek ulja u svići. Hvala lijepa. Hvala vama. Pozdrav vama i Peri. Evo. Rekao je Ante, dođite na belu u Šarengrad pa ću vidjeti kako se igra bela. Da. To je apsolutno. Vidio sam jednu fotografiju koja je vrlo zgodna. Tamo je bio Anto Đapić i Tomislav Merčep i pokojna. Mhm. Gospođa iz HSLS-a. Dakle, to je slika iz 2016. kad sam ja bio na vrhuncu nekakve političke moći. Dakle, nije moja i Antina suradnja ponovno počela silom prilika, nego mi smo tada već 2015. Tada krajem 2016. Dakle, ja sam tada s Antom vrlo dobro komunicirao i surađivao. On je bio moj gost, bio je glavni govornik na tom saboru koji je bio u ožujku ili početkom travnja 2016. Da. A ste bili saborski zastupnik? Naravno, imao sam klub zastupnika i vlada ovom državom. Nažalost, manje od godinu dana. A ništa. Koliko je potrebno za saborsku mirovinu? Dvije godine, ne, 4 godine treba. Dakle, ja nisam... Četiri ili više od 2? Ja sam mogao po ratnom stažu biti u mirovini 1996. Dakle, nisam do danas i nisam na to uopće
nezadovoljan sa tom činjenicom. Dakle, ali Ante Đapić je bio moj gost tada kad smo bili na vrhuncu moći, dakle nismo mi silom prilika se našli, tada smo mi govorili o projektu Desno, da je pravaški, dakle, predznak nekakav uteg nam postao. Evo. Kada ono njega izbaciše iz HSP-a? Pa ja ne znam. Mislim da je Daniel Srb izbacio. Da. Dakle, sad mene će za Daniela Srba vezati. To je bilo prije? Niz. Ajmo reći, lijepih i ružnih uspomena. Dakle, ja sam Danielu Srbu znao govoriti niz stvari. Pa su mi tada prebrali krvna zrnca. Daniel Srb je imao sve preduvjete da bude dobar predsjednik, ali nije bio lider. Evo. Vođa se rađa ili ne. To se ne može naučiti. Nema te struke koja to može donijeti. I da ovu priču zaključimo oko parlamentarnih izbora. Tražite koalicijskog partnera? Pa ne. Dakle, danas je izborni zakon je takav da onakav način na koji sam ja išao sa HDZ-om. U domoljubnoj koaliciji? Ja sam u domoljubnoj koaliciji bio slagač 6 ili 7, 5, ne znam, nije više, evo, iskreno ne znam. Ali sam dobio 2800 i nešto preferencijalnih glasova. Danas je neprihvatljiv. Danas idu tri sa liste po preferencijalnih glasova. Znači, HDZ će vas izgurati. Danas vam je daleko jednostavnije i manje vam glasova treba koji idete samostalno nego idete sa HDZ-om. Dakle, ni u jednoj varijanti nama ne paše da mi idemo sa HDZ-om. Pa da, ali džabe vam preferencijalni glasovi ako ne postignete izborni prag. A stranka Desno još nije bila ni blizu. Dakle, da bi prošli sa HDZ-om. Dakle, HDZ u petoj izbornoj jedinici iz koje ja dolazim nikada nije imao ispod 205.000 glasova. Da bi sudjelovali u preferencijalnim glasovima, to je 10%. To je 10.500 glasova. Vi možete u petoj, to je peta izborna jedinica, dakle, ili? A da bi prošli samostalno, možete dobiti 9.500 glasova i možete proći. Znači, dakle, se daleko je jače jedna ajmo reći, uža ili šira koalicija koja ima smisla 14 ravnopravnih kandidata. Ja ću osobno vjerojatno ići na izbore, naravno sa predznakom Desno. U svakom slučaju, na ove koji dolaze pred nas, bit ću zadnji na listi. Da, ali pouzdajte se u preferencijalne glasove. Da ću svakome da bude prvi, drugi, treći i do 13. mjesta. Dakle, ali ja mu uzeti 14 ljudi koji mogu donijeti 500 do 1000 glasova i to je sasvim dovoljno. I onda se nadate da ćete upravo u ove dvije istočno-slavonske županije dobiti dovoljno glasova i prijeći izborni prag da uđete opet u Sabor? Pa dakle, meni nije bio primarni cilj. Ja volim Šarengrad, volim živjeti u Šarengradu, volim živjeti u istočnoj Slavoniji. Ali Sabor ja ipak sam tamo oduševljen. Mjesto. Dakle, ne žalim ja ni za Sabor. Ja nisam čovjek koji nešto specijalno žali. Dakle, imao sam ponuda i od Andreja Plenkovića i HDZ-a da dobijem još jedan mandat i po, i da se nađem u tom košu sa njima, nisam ga prihvatio. Da. Dakle, meni se nudilo imati jedna fotografija, ne znam da ste objavili, vidjet ćemo je kasnije, gdje je 9 ljudi sa mnom išao, onako smo kao nekakva horda. Pa evo, gdje je ovo? Vidiš, ovo je Sabor kad sam potirao Ružu Tomašić u Zadru. Veličanstveni Sabor, što bi rekao Ante Đapić, veličanstveni Sabor u Zadru, gdje je bila Kolinda Grabar-Kitarović i cijeli vrh HDZ-a, gdje sam pokazao da Ruža Tomašić nije igrala nikakvu važnu ulogu u našoj stranci. To je bilo doslovce 9 dana nakon toga što je ona dala javnu ostavku gore u ovome dijelu. Dakle, na tom segmentu se vidi, dakle, mi smo imali ponudu da dobijemo kao HSLS i HSS jedan mandat u Saboru, ali da ne budemo u svim izbornim jedinicama. Ja sam rekao da je pravaš su izborno hrvatski jedini politički svjetonazor i da mi moramo imati kandidate u svim izbornim jedinicama. Razišli sa Ružom Tomašić. Što ste imali potrebu dezavuirati na taj način pred ovakvom gomilom ljudi? Nisam nju dezavuirao. Dakle, ja sam, ajmo reći, nisam, kako bi ja to nazvao, formalista, ali legalista uvijek jesam. Dakle, treba biti realan i reći ko što nosi i što nosi. U politici, u povijesti do danas, evo, možda će me neko radi ove izjave i tužiti, ja ne znam, evo, probat ću biti blag u toj izjavi. Dakle, od Kleopatre do danas svi politički ratovi i borbe su počimale zbog dviju stvari, a to su žene ili novci. Ali danas smo svjesni da su većinom homoseksualci na vlasti, ne samo u Hrvatskoj, nego diljem gradova i toga, danas je samo novac. Samo novac. Dakle, Ruža Tomašić vodi samo jedna stvar, a to je novac. I ništa drugo, ne nju, nego sve. Samo novac, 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 novac i što više novaca. Priče o nekakvim projektima, priče o tome, o potpori ribarima. Pa HSP je za mandata Ante Đapića i mene išao na uvođenje, dakle, gospodarskog pojasa. On je vrlo jasan u tome segmentu. Dakle, mi kroz taj gospodarski pojas smo htjeli štititi riblji fond. Mi nismo htjeli štititi 5 ili 10 ili 50 ribara, uopće nebitno. Dakle, ne može, dakle, poimanje politike je, dakle, briga za javno dobro. Pa je li ona to nije zastupala? Ne,
Ona zastupa interese ribara, dakle da oni mogu izlovljavati ribe koliko hoće. Evo. Ok, ali gospodarski pojas se treba zaštititi naše ribare, naravno, na račun talijanskih, dakle, recimo. Naravno, to ima svoje segmente, ali ova odluka koju su oni donijeli ide isključivo u korist jednog manjeg dijela ribara. I tu, dakle, ste se razišli oko toga? Pa ne oko toga, oko niz drugih stvari. Dakle, Ruža Tomašić je vrlo, dakle sad ja da ne budem, probao ću opet biti blag. Sama rekla meni, do sada ne vode komediju na lancu. Dakle, ja sam došao kod Ruže Tomašić, ona je jedna geneza moje i njene suradnje je dugi niz godina. Došao sam kod nje na Kočulu, rekao sam, ajde budi predsjednica, imaš sabor u Bavskoj. Kaže, može 6 mjeseci, ajde maksimalno godinu dana. I ona to stalno govori. E danas kad ima veliki interes biti tamo gdje je, uvijek to promiče još godinu dana. Da, sad je to pomaka, sad da će se povući. To je 6. jubilarni put. Uđite malo na internet. Pa opet najavlja još par mjeseci pa se povlači. Ma ništa, najavlja je godinu i pol dana još. Što znači nikad. Znači mislite da se neće povući? Ma naravno da neće. Dakle, ta cijela garnitura i Škorin, glasnogovornik Mate Mić, Denis Bejan, da su kod nje na platnom spisku. A tko ju je vodio na lancu, kao što kaže, komedu na lancu? Pa ne znam, vjerojatno misla na mene. Dakle, moj autokratski pristup vođenja stranke nije uopće sporan. Dakle, ja sam uvijek bio, dakle, u HDZ-u glavnog tajnika stranke bira predsjednik stranke i zamjenika. Uh-huh. Jedno kod mene, uđite sad na internet, vidjet ćete tamo u HSPS ovlasti, ali govorimo političke i organizacijske, glavnog tajnika su opisane na 2 stranice. Glavni tajnik otvara sve sabore stranke, ja sam ih otvorio, ja sam ih zatvorio, ja sam predlagao predsjednika, sve se biralo, jer on je sve on financijsku odgovornost. I na kraju vas je izbacila iz stranke? Pa nije mi izbacila. Ona je ošla, iz HSP-a, ona je ošla i dala ostavku. I to iz Brisela. Dakle, bojeći se mene, nije imala tu političku petlju da predajem to učini, pa je učinila. A stranka je otišla u stečaj, valjda, kao jedina hrvatska politička stranka? Pa još nije, ali evo, to je navađeno. Pa nije, ima niz takvih stranka koje su otišle u stečaj. Dakle, evo. Ne bi to tako gledao. Dakle, sadašnji predsjednik Hrvoje Nišće ima tu najmanje odgovornosti. On je bio novinar kao i vi, magistrirao je ekonomiju. Ja sam ga upoznao igrom slučaja, snimao je 2 emisije sa mnom o ratu od 1991. godine i tada sam ja rekao daj okanse novinarstva, ajde u politiku. I on je došao, bio je politički tajnik i niz drugih važnijih stvari obnašao. Danas je predsjednik, dakle on je tu najmanje odgovoran. Ali ono što sam rekao, dakle te kaznene prije koje sam ja malo prije govorio, ja ću vam i ostaviti neke od njih. Dobro. Dakle, rado ćemo ostaviti, sumnjam da je to nekome bitno, ali evo, neki imate. Dakle, Ruža Tomašić je primila 44.000 kuna donacija da mi nismo znali, a onda stranka plati 50.000 kuna. Denis Bevan, da njen i Škorin, danas na desna ruka, vidite ga na svim snimkama. Zašto je platila stranka 50.000 kuna? Za tu kaznu, jer ona primila nezakonito 44.000 kuna, da. A mi ne znamo kako i zašto. I to se radi o niz takvih aktivnosti. Dobro, to je dakle, stvar, ali stranka je u minusu oko 1.000.000 kuna. Kažem, Denis Bevanda je digao 196.000 kuna 2014. sa kartice. Sa karticom, sa bankomata, dakle, koje nikad nisu opravdane. Imao je pozajmicu 20.000 kuna, imao je 26.000 kuna minusa u kasi. Dobro, vi ste bili glavni tajnik stranke. Kako se to moglo događati pored vas? Pa dakle, sad sam rekao, moje ovlasti su. Ono što je čudno za sve druge parlamentarne stranke sada i neparlamentarne, uglavnom se svodi na organizacijsku i političku odgovornost. Dakle, moj autoritet je bio neupitan. Dakle, na sjednicama predsjedništva se dolazilo, ja sam pravio dnevni red, rekao sam danas će biti tako i tako. I bilo je tako. Jer ja sam tvrdo vjerovao i bilo je dobro. Znači, bi je Ruža Tomašić je bila u stranci. Ruža Tomašić je 2012. kada je bilo. Tomo Čuljak me zove iz Rijeke sa nacionalnog predsjedništva i Karamarko, idete li samo u koaliciju, kaže Ruža, ne idemo. Naš 4 auto, vozi Krešo, Vrlić, ja, Ivan Tepeš i Ruža Tomaš. Ja kažem Tomo, za 5 minuta te zovem, kaže Ružo, ideš. Ja joj napišem izjavu u stranci da joj dam ostavku ako nemam 60.000 glasova. I idemo na izbore. Ona kaže, mi ćemo kao HČSP, nećemo ići na izbore. Mi idemo. Tada ona meni govori. Ja govorim sada stvari koje se ja ne znam slagati ni jednu stvar. Kaže, ajde pustimo ovo da ja malo posložim svoje obiteljske probleme sa tom financijama tih godinu dana. Idemo 2012. na redovite parlamentarne izbore za EU parlament. Ako uđem u EU parlament, 3 osobe koje su najviše dale da bi ja uopće došao do ovdje je moj vozač Krešimir Vrljić, dakle osoba koja vodi stranku i ostalo. I ja ću ima svima dar 500 eura mjesečno, mi je rekla. To je izvršila samo prvi mjesec, drugi je utekla. Evo.
i dakle, model samo su novci. Dakle, Mate Mić je bio na njenom platnom spisku koji je radio tamo na novcima koje smo isvrli u Europarlamentu. Dakle, moje pregovaračke sposobnosti su dovele Ružu Tomašću u Europarlament. Moje su pregovaračke sposobnosti dovele Ivana Tepeša da uđe u Europarlament. Dakle, SDP imao dva EU zastupnika, Pero Ćorić imao dva. I ja to poštujem. To je Tepeš tako brzo otišao iz Europarlamenta? Pa čujte, opet novci. Dakle, nema. U politici samo novci. Već sam rekao, zato sam ovu stvar rekao u uvodu. A što vi niste ušli u Europarlament? Ako ste mogli Ruže namisliti... Pa ja ne znam engleski, ja se bojim tri stvari u životu, a to je Bog, avion i zatvor. Tako da u avion idem kad moram. Bio sam nekoliko puta u avionu, bez daljega. U zatvoru još niste? Ne, nikad neću biti sigurno. Dakle, Pero Ćorić nikad nije učinio nešto što je se kosi i milimetra sa zakonom. Dakle, ja bi umro ovaj drugi dan. Zašto imate potrebu, kad govorite jake izjave, stavljati sebe u treće lice? Pa ne znam, to mi je u navici. To su mi mnogi rekli da nije u redu, ali ja to evo prihvaćam. Ako govorimo Ivanu Tepšu, govorimo Periću, Orču, Ruži Tomašu. Merčep to isto često radio. Pa Tomo je moj prijatelj. Dakle, Tomo to tamo se, navada, tako Ante Đapić je rekao, Tomo Merčep je upisan u HDZ u Šargadu. 89. godine 30. prosinca. Ja sam ponosan na taj dio. Dakle, i ja i Anto Đapić. Dakle, jedini izvorno hrvatski politički svjetonazor je pravaštvo. Franjo Tuđman je vrlo dobro znao što je to pravaštvo. Dakle, meni moj kum, Vlatko Janić, dođe i kaže imam iz idealnog inženjera iz Borova. Ja sam svaki dan išao u drugo selo i hvatao ljude. Dakle, sam uhvatio i Merčepa, i Blagu Zadru, i Maksa Solina, i Vinka. Ima li vaše odgovornosti u stvaranju tolikog milijunskog duga ne. HSP Ante Starčevića? Dakle, moje odgovornosti u tome zaista nema, ama baš nikakve. A optuživalo vas se za trošenje na putne naloge, da ste prečesto putovali dakle, u Zagreb? Moj prijatelj, nadam se da je vaš Drago Herlije ima jedan članak slagaću u Telegramu. Dakle, koji je bio onako napisan temeljem nekakvih lažnih dojava. Ja sam ga rado ugostio i dokazao mu i pokazao da nemamo ih, dakle, ničega tu. Ja nemam nikakvih naloga. Dakle, ja sam vodio službeni auto 7 godina, što nije uopće sporno. U skladu sa zakonom prijavljivo taj prijevoz auta. Što sa onim navodima da ste imali dva putna naloga na različite mjesta u isto vrijeme? Pa to je. Dakle, ja bih bio kazneno prijavljen. Ja sam jučer izvadio kaznenu prijavu da nisam kazneno prijavljen nikada. Upravo zato da bi se prijavio jedan od javnih poziva u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Dakle, ja nemam kaznene prijave nijedne, nikada. Dakle, da. To ne postoji. Sada, dakle, moj autoritet Ruž Tomašu, Ivanu Tepešu, Marijanu Pavličeku, ne znam kako god izvali, ja kažem, sutra će biti Božićni domjenak u Vinkovcima. Biće, jer tako ja kažem. To nema veze, dakle, to nema veze sa nikakvom finansijskom odgovornošću. Koliko ste stranaka promijenili? Dakle, HDZ, HSP i HSPAS. U konzervativno nikad niste dobili poziv? Ne do Bog. Dakle, ne smatram se konzervativcem, upoznao sam neke od tih konzervativaca, neke sam ja stvorio. Dakle, pa i ti konzervativci i suverenisti koji danas se nazivaju tako. Ja opet ću biti bezobrazan. 90% njih je iskočio iz šešira Ante Đapića i Pere Ćorića. Više iz Ante Đapićevog šešira nego moga, ali počeo od Marijana Pavličeka pa novamo. Današnji zamjenik gradonačelnika Vukovara je tamo jer sam ga ja tamo doveo. Nije on tamo pao s Marsa. On je bio moj pročelnik za prosvjetu, pa je bio kada za ravnatelja, pa sam ga vodio ko isto ko Medu, tako je da. Gore, dolje i sad je on baja. Dakle, nije. Dakle, imate u policiji lidere, imate znači, sljedbenike, i Marijan Pavliček, i Ruža Tomaš, i Ivan Tepeš, i Hrvoj Nič, i svi ostali su sljedbenici. Ruža je nekakav kamen spoticanja između vas i ove nove koalicije pod Škorinim imenom. Ma ne, zbog ne do Bog. Toga što, dakle, zbog Mićevih veza bliskih s njom. Škoro je dobio od nas po ušima 2008. Ante Đapić ga je ovdje izgazio. Vi ste počeli u nekom uvodu ovdje govoriti kako Ante Đapić nije polučio neke rezultate. Dakle, 2008. Ante Đapić pobjedio Miroslava Škoru, kandidata HDZ, iza kojeg je stavio Ivo Sanader, sa 5000 glasova. Tada Škoro nije bio ovaj Škoro koji je danas. Mata je vrtio se uveliko. I tada je Škoro više bio žrtva unutar stranačkih odnosa u HDZ-u. Gdje su... Dobro ste rekli, unutar HDZ. Unutar HDZ, gdje dakle, su osnivači HDZ-a neki čak dakle, djelili ja ne poštujem taj dio. Njega. On je došao, sad ja neću ulaziti u to, uopće me ne zanima. Došao je odjednom pao s Marsa iz Kanade, pa je postao konzul, ne znam što je bio u Budimpešti. Pa je odjednom dobio velike ugovore tamo u Croatia Rekorsu. A na dijelu u Pittsburghu je bio gdje? Ma ne znam, uopće. U Pittsburghu, meni je najbitnije da ga je Ante Đapić pobjedio, sam u tome sudjelovao.
Dakle, Ante Đapić postao gradonačelnik Osijeka. A Miloš Škoro nije. A bio je išao u koaliciji s Glavašem, ili tako? Ne sjećam se toga baš. Nije to tako bilo. Pa su dogovorili da Glavaš bude predsjednik gradskog vijeća, a Đapić gradonačelnik. Sad ćemo da tajnu. Dakle, ono što znam, Škoro osniva stranku. Evo, nek me demantira neko od njih. U Vukovarsko-srijemskoj županiji danas sam dobio pouzdanu informaciju da će dr. Pezerović, bivši predsjednik HDSSB-a, biti njegov predsjednik stranke. Šta se novo dogodilo? Ništa. U Pezerovići se nešto jako kompromitirao u HDSSB-u. Pezerović je budući... Pezerović će biti predsjednik Škorine stranke u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Drugu informaciju znam. Njegovog glasnogovornik Mate Mić i on se razišli. Dakle, Mate Mić je bio moj zaposlenik i njegova supruga i Denis Bevada i svi žive na mojim jaslama. I ja to poštujem. Ošto se svojim putem sa ružom i onda ti Mate Mić izjavlja, evo, ja i Miroslav Škoro smo kršćani katolici. Ko tebe šta pita? Šta si ti? Ko si ti? Dakle, ja sam na neki način čovjek koji je stvarao neke nove vrijednosti. Ja sam stvarao nove vrijednosti. Ponosan sam na ovo što je Anto Đapić izjavio, da smo zajedno stvorili i Tomislava Merčepa i Blagu Zadu. Mile Dedaković u svojoj knjizi Bitka za Vukovar navodi. Jedna od najvažnijih stvari za obranu Vukovara je bila osnivačka HDZ u Šarengradu 30. prosinca 1989. Jer tada je stvorena ta nit Tomo Merčep, Blago Zado, Pero Ćorić, Vinko, Mažar, Max Solin i svi ostali koji su... Mi smo razgovarali i gledali se dok su se vrtile fotografije na ekranu, pa ih nismo komentirali. Ali mislim da je prošla ona fotografija gdje ste s Milom Dedakovićem, koji vam je s desne strane, i rukujete se s Tuđmanom. Ko je bio onaj časnik pored Tuđmana? Ne znam, to je njegov general koji je bio uz njega. To je naslovnica Jutarnjeg lista iz Slagaću. Naslovnica Jutarnjeg lista 1998. godine. Franjo Tuđman je doletio helikopterom u Ilok na stadion Fruškogorca. Ja sam tada bio predsjednik HDZ-a, zamjenik gradonačelnika i šef svega tamo. I to je snimano u Iloku? Da, to je slika iz Iloka Jutarnjeg lista, da budemo iskreni. Sa mnom je bio, pošto je padala kiša, bila je napravljena tu noć staza na daskama od tri čovjeka da mogu dočekati predsjednika. Čekao sam ga ja kao šef stranke. S meni s desne je bio Vlatko Čobanković, pokojni. Ovaj desni, a s lijeva je bio Mile Dedaković. Naravno smo dočekali pokojnog predsjednika, dakle s kojim sam bio izuzetno dobar. Kad sam vidio tu fotografiju, sjetio sam... Koje to godine je bilo? 98. Da, kad sam tu fotku vidio, prva mi je pomisao bila kako Dedaković tolerantno stoji ispred predsjednika Tuđmana. Očito mu je oprostio one velike grijehe koje je Tuđman imao prema njemu, jer ga je neosnovano optužio za pljačku Vukovarske banke. I tada su ga toliko isprebijali u onom vešeraju nekakvom, ne znam koliko metara ispod zemlje, na 50 stupnjeva. Njegov zamjenik Nikola Todd Feniks je moj prijatelj i višegodišnji predsjednik HSP-a u Vukovaru. I Feniksa i njegovu suprugu su izmaltretirali, ali Dedakovića su posebno prebili da i dan danas trpi posljedice te torture i opet je oprostio Tuđmanu. Zanima me što mislite o tom događaju i što mislite o Tuđmanu kojeg je tako... Dovoljno je reći, taj doček Tuđmana bio, ja sam bio u protokolu i Čobanković, bio je neko treći. Mile je zvao osobno i rekao je, mogu li ja biti taj treći? Mi smo rekli, može. Ti to zaslužuješ. Mi smo imali radni ručak u sakristiji u crkvi. Predsjednik mu se nikad nije ispričao zbog važnog optuživanja. Evo, sada isto jedna informacija. Kažem, ja se nekad osjećam kao broj jedan u Alan Fordu. Da, da, da. Mislim, nekad stvarno se osjećam i vrijeme da se držim neke druge stvari, ne ove državne politike. Dakle, tada na ručku u sakristiji, u samostanu, gdje je bio pater Marko Malović domaćin, išli su u ispovjedaonicu Mile Dedaković i Tuđman. Sami, bili su tamo pol sata. U ispovjedaonici? Tako je, tamo ima sa stanje, dvojica su razgovarali. Ja kakva simbolika, nevjerojatno. Lijepo su izašli, zagrljeni nazad i tako dalje. Evo, to je to. Znači, mi smo mu učinili uslugu i Mile to zaslužuje. Dakle, nikom slučaju nisam nikad... S obzirom nikad, na to da ga nisam lažno... Ga nikad, ja ni pitao što si pričao sa pokojnim predsjednikom. S obzirom na to da ga lažno optužio javno preko televizije, bio bi red da mu se javno ispričao. A ne bi ja u to ulazio. Ja zaista nemam uvida sada što je tu lažno, što nije, što je bilo. Lažno je zato što je pravomoćno oslobođen svih optužbi Dedaković. Dakle, i što se nikad nije utvrdilo... Potvrdila ta sumnja da on uzeo neke novce. Ja sam jedan od zapovjednika samostalne satnije 204. Vukovarske brigade. Često mi neki moji prigovaraju, dao se neku potvrdu kom nisi trebao. Dakle, po mojoj teoriji, svako ko je bio Vukovar u tom periodu, u tom dijelu i doživio granatiranje, zaslužio da bude hrvatski branitelj. Dakle, da li on ubio nekoga, nije ubio, da li on nosio pušku, pa pustimo to. Dakle, već sama ta
strašna. Onda ste i mene mogli dati. Jeste bili tamo, evo? Pa bio sam. Da ste bili u ovom resoru. Ja sam prvi novinar koji je ručao s Milom Dedakovićem i tad mi još nije smio reći kako se zove. Samo rekao, napiši Jastreb. Da. I nisam znao kako se zove, ali smo ručali negdje u rujnu. Ili pod kraj kolovoza, kad je on došao, bio sam s tamo. To je bio rujan, ajmo reći. Moja pod kraj kolovoza ili početak rujna, više se ne sjećam. E, tako je negdje. Ali evo, svako ko je tamo osjetio... Tamo su me Merčepa uhapsili, tako? Ja kad sam bio u ratu i kad sam moje obitelj bilo progonstvo u Čakovcu, u Međimurju, ja sam ovom podlaskom išao kući sa ratišta, smo držali prvu crtu ovdje. Dakle, ja sam vrlo rijetko stavljao u auto ljude koji me stopiraju da su bili u odori. Mm-hmm. Zašto? Jer čim on sjede meni u auto, odmah se predstavi kao Rambo, Rocky, ne znam je. Srušio 3 aviona, 6 tenkova, a brate mine, ne može to više niko ni pratiti. Dakle, Hrvatska vojska je... To su vremena bila kad smo svi vozili jedne druge. Tako i mene iz Vukovara u Osijek vratio jedan u odori. I ko da mi ga je Bog poslao, završio sam u tom autu, sam tako dobru priču završio. Taman mi je dao nekoliko kamenčića za jučer cijeli mozaik. Je nađen, evo, Crvenkapa, kako ga zovu, Hosovca iz koji je poginio u štafeti smrti u Marincima. Od ovih pet. Tako da, jedan od pet. I vidi se onu odoru, ako se vidi sliku, dakle, odora Hosa, da. Onaj grb na lijevom rukavu. Pa to je nešto što treba zapamtiti. Svi trebaju tu sliku vidjeti. Dakle, ima HOS, ima Za dom spremni i on ju nije skinio. Mogao je. Sto put je mogu skinuti tu odoru. Ajde sad jednu kratku digresiju. Dakle, on nije jednostavno skinio, poginio s njom. Jednu kratku digresiju, moram to pitati. U ponedjeljak je bivši predsjednik Vrhovnog suda i ovdašnji županijski, tad se to zvalo okružni tužitelj, danas je to županijski državni odvjetnik, Krunislav Olović u svjedočenju u predmetu protiv Glavaša u Zagrebu rekao da prema njegovim saznanjima da su zločine u Osijeku činili pripadnici HOS-a, Vukovarske paravojne formacije i Baranjski vod. Kako to komentirate? Nemam saznanja o takvom svjedočenju, šokiran sam. Dakle, to je prestrašno čuti uopće. Evo. Dakle, prestrašno. Dakle, to je onda prvi put da sam ja čuo da su HOS-ovci počinili neki ratni zločin. Lujić, ja sam mislio da je on prijatelj Glavašov. Ne, ja sam mislio da nije, jer je ja bio vrlo kritičan. Ja sam ga da je prijatelj njegov. U nekim mojim emisijama je vrlo kritično govorio. Ja Branimira poznam, evo, sad smo spominjali Bendek, to su neka vremena 89. godine, mi se nađemo Bendeku, ajmo reći kolovoz. Pokojni Ivan Vodić je bio moj idol. Direktor analite Osječkog iz ovdje bio pored Osijeka. I tada je bilo odbor HDZ-a Slavonije Baranje, idemo praviti Osijek, idemo praviti Đakovo, idemo riješiti to. Ajmo Vukovarsku općinu će rješavati Pero Ćorić. Ali jednostavno mi rekli, mi znamo da ti to ne možeš. Mm. Mi znamo da tamo jednostavno nema prostora, ali ajde evo, probaj šta možeš napraviti, pa napravi. Dakle, i na taj dio, dakle, i onda uhvatiš jednog Merčepa, jednog Blagu Zadru i sve što je određen preduvjete. Dakle, to su neka vremena. Zapisano dakle, u povijest. Naravno da mene boli kada čujem Anto Đapić i ja smo bili u 6. siječnja 90. u Splitu. A oni koji su neki dan slavili nisu bili u Splitu, niko od njih nije bio. Mi smo vodili sinove Ravnice iz Slavonije. Da svir, niko nije htio svirati, nijedna klapa nije htio pevati. U Splitu, 6. siječnja 90. na Sveta tri kralja, u povratku nazad su me svi zvali kad dođeš kući bit ćeš uhićen jer je Gradimir Agbaba rekao u dnevniku to je stranka opasnih namjera. Ja sam došao kući, ja smislio čekao me lisice, nema tu šta. Dobro, znate da pjetao tako da, prvi danas za Kukurića. Dakle, uopće kad mi govorimo o HDZ-u danas, dakle, gotovo HDZ-u danas ljudi koji, nažalost, da li vode ili ne vode ili su u HDZ-u, imaju više dodirnih točaka, imaju više dodirnih točaka Marko Kraljević i TV u boji nego oni HDZ. Da, da. Kako to učite to bude da se evo i dan danas nakon raznih bura, Scila i Haribdi oko Franje Tuđmana prvo je bio predsjednik stranke opasnih namjera, onda je bio najveći Hrvat u povijesti i prvi osnivač neovisne Hrvatske države, međunarodno priznate. Onda je bio predmet antituđmanovskih projekata i netko oko čega se aktualna hrvatska vlast htjela, od koga se htjela ograditi i ograđivala jedno vrijeme. Onda je opet postao nostalgično to vrijeme koje je on vodio. Da, opet, danas se s nostalgijom ga se prisjećamo. I evo sad u HDZ-u je on opet središnja figura na koju se pozivaju
i Andrej Plenković i Miro Kovač u svojim predizbornim aktivnostima. Ja, upravo to. I opet će doći neko drugi koji će se na njega poziva, pa neće, pa ćemo skijati slike, pa će stavljati. Dakle, Franjo Tuđman je povijesna ličnost koja ima svoje, dakle, povijest o njemu svoje reći. Je li to prostituiranje Franje Tuđmana i njegovog dijela? Pa, što se sad događa u HDZ-u? Kao i svih drugih, dakle, političkih, dakle, osoba. Dakle, kad ja sam jedna od manjih tih figura, ali sam javna osoba i podložna sam, znači, tome da neko komentira. Jesam ja, jel farbam kosu, jel ne farbam, dakle, svi pričaju da farba, ja ne farbam kosu. Dakle, za javnost. Dakle, mnogi kažu nemoguće da imaš tako sjede brkava kosa, dakle, ne farbam kosu. E, tako je Franjo Tuđman. Dakle, ja, da mi neko rekao, pa negdje 87. ja sam odgojen u jednom duhu, dakle, Hrvatsko, meni su pokojna braća odgojila i sestra, koja je još uvijek živa, na sreću, dakle, da razlikujem hrvatske proletarijate, komuniste i antikomuniste. Da mi neko rekao da ću ja podržati komunistu, ja bih rekao da laže. Dakle, ja sam bio uvijek sklon Savki, ome, Čičku, Budiši i ostalima, ne Savki, Tripalu, Harami, Bjeliću i toj ekipi. Tuđman je bio ono zadnja figura, ali on je jednostavno odradio svoje. E sad će svi reći, mogla se država stvoriti bez njega? Ja mislim da nije. Našao se na pravom mjestu u pravom trenutku. Tako, ja mislim i da nije. Onaj politički kuraž koji on imao, pa i vojni, dakle, ja sam... Nisam bio pripadnik HOS-a, bio sam pripadnik Hrvatske vojske. Nema dvovlaš. Mesić je govorio da su to bile takve povijesne okolnosti u kojima se raspadao komunizam i zajedničke države i u kojima su nastale mnoge države u Europi. Da smo mi na tom valu jednostavno morali nastati kao što se nastale i samostalne Bosne i Hercegovine, i Slovenija, Srbija. Svi su danas samostalni. Zašto Hrvatska onda treba posebno zahvaljivati bilo kome na toj samostalnosti? Jer jednostavno i da nije bio taj bio bi bilo ko drugi. Nekog drugi bio, i da. Taj val bi nas zahvatio. Ali on je dao, dakle, imao je političku petu, imao je datom trenutku po meni. Ja ga poštujem i cijenim i sa te strane ga, dakle, ne mogu. A je li realna bila ona njegov od 200 obitelji? Dio onog programa u kojem je htio miriti djece partizana i djece ustaša i čak i zakopati ih u iste grobnice. To je bilo realno. Ali vidi da on to nije napravio. Dakle, mislim da to ne bi uspio. Ja to ne mogu. Pa nije to ni uspjelo. Ja, dobro, u datim trenucima, ajmo reći... Mi smo dakle, i danas podijeljeni po toj osnovi zemlji. Ko je bio predsjednik vlade? Ko je bio uz njega? To su bili birokrati. Udbaši. Dakle, Josip Manović je bio predsjednik vlade. Dakle, on je bio udbaš. Dakle, biti udbaš, imati čin pukovnika u njegovom rangu, a ne imati hrvatske krvi do lakta, je bilo nemoguće. Dakle, biti uopće u udbi, kao što je onaj što je pratio Kovačevića, ne znam kako se zvao, sa K, Antu, dakle, je bio običan član, ali biti pukovnik udbe, to je glavna osoba, mora imati krvi do lakta i on je takve ljudi iskoristio da budu uz njega, da on to progura, da može provući. I što kažete na tezu da je udba odlučila tko će voditi Hrvatsku i pod čim će vlastom Hrvatska? Ali danas ja ne mogu ni to negirati. Dakle, ja sam upoznao Tuđmana 88. godine, već sam rekao, moja sestra je živjela u Stuttgartu, gore Anica Šuša. Zdenka Babić Petričević, koja kasnije konzulica bila i dobro sam s cijelom tom obitelji bila, a ne znam, u vojnoj bazi američkoj nešto radila. Fra Marinko Vukman je vodio katoličku misiju. Franjo Tuđman je došao u 88. godine. Ja sam kupio Slavinu Hanzinu za 500 maraka tada, bilo ono jednoručne. Jer je išao kući i vozi ga na autobus. Sada je, dakle, iz današnjeg aspekta i već prije 15 godina kad sam gledao, dakle, jedan Marko Veselica, da jedan Vladimir Veselica, da ne govorimo druge ove naše, istaknute, nismo mogli imati putovnicu. Da ne kažem pasoš, a Franjo Tuđman ga imao. E sad, da li ga on dobio, je li to neko od njih odlučio ili to nije. Dakle, onda 88. godine s nama u Hrvatskoj misiji u Stuttgartu govorio o društvu književnika koje će on uskoro osnovati. Dobio privilegiju zastupati. Dakle, ja sam bio tu spreman zaginiti. Evo, doslovce, ja sam tamo je bio tuta. Mislim, je li tuta sada sam nekomu je dao, omogućio privilegiju da zastupa interese samostalne Hrvatske. I tuta koji je kasnije osuđivan zbog ratnih zločina po navodnicima u BiH. Recimo, a kažete mi još što mislite o novom hrvatskom predsjedniku Zoranu Milanoviću, pa ćemo na kratak PP i onda sam htio završiti sa Šarengradskom Adom, koja je nevjerojatan primjer neuređenosti međudržavnih granica i najvažnija točka graničnog spora uopće kojeg imamo.
Time ćemo završiti, a prije PP-a još oko Milanovića. Znači, Zoran Milanović nije moj predsjednik, to je broj jedan. Ja sam bio potpredsjednik izbornog stožera. Onda nije vaš izbor, ali vaš predsjednik. Ne, nije moj. Ja je predsjednik svih građana i državljana Republike Hrvatske. On dobro folira, prodaje što se, ovo sve što je napravio, to je meni prihvatljivo i čak i ta himna i tak dalje. Dakle, njegovo imenovanje, jučer ga imenovao. A ko je onda predsjednik, ko je vaš predsjednik Republike Hrvatske? Pa niko uopće, to je fikus za mene. Dakle, on je jučer imenovao Dragana Lozančića za svog savjetnika za nacionalnu sigurnost. Da. Dakle, točno prije 4 godine, 17. veljače, sam ja imao nastup, imate na internetu i danas sam objavio to na Facebooku, gdje sam ja napao Lozančića i tražio njegovu ostavku, gdje sam rekao da svako jutro kad se ustanem, čovjek koji nema povjerenja predsjednice države, čovjek koji ima trojno državljanstvo, Francusko, SAD, normalno da mora biti da da ostavku. Ste pitali zašto nema povjerenja predsjednice? Ja sam ga tada nazvao da je Milanović osobni špijun. Prije 4 godine i bio sam u pravu. Ali znate zašto nije imao povjerenje predsjednice? Pa vidite, dakle, da budemo ili na ti ili na vi, ono što ja znam, dakle, to je sve onako, može biti i ne mora biti. Dakle, on je čuo ono što ja nisam čuo. Dakle, on je čuo osobne razgovore i to po mojim spoznajama 10 dana je čuo sve osobne razgovore predsjednice, što je apsolutno nekorektno. A nije nju prisluškivao, ne? Ali on je morao isti dan doći kod predsjednice reći vi ste naletili na minu, mi prisluškujemo Mamića, ne znam koga, tamo. Da. Dakle, ja sam tada kao u ime kluba i domoljubne. Dakle, i mi prisluškujemo nekoga za koga ocjenjujemo da je prijetnja državne sigurnosti Republike Hrvatske. Za mene pokazao da je bio. Privatni špijun Zorana Milanovića i ostao je njegov privatni špijun. Ima francusko državljanstvo, prema mojim spoznajama ima i američko. Za mene je neprihvatljivo da neko ko vodi tajne službe Hrvatske nema 3. Mnogi su i tužno savjetnik Šarinić je imao 2-3 državljanstva. Ne? Nije bio pa, šef mnogi, svoje. Mnogi imaju. Da. Ali taj detalj je vrlo bitan, pa ćemo onda, malo ćemo još ukrasku minutu prije PP-a. Dakle, ako je Lozančić pratio nekoga za koga je procenjeno da predstavlja prijetnju nacionalne sigurnosti. U ovom slučaju to vjerojatno bio Mamić zbog velikih financijskih malverzacija zbog kojih mu se sudilo u Osijeku. Zoran Milanović. Samo da završim pitanje. Pardon. Ono je možda i malo retoričko, ali ajde. Ako je pratio nekoga za kojeg je ocjenjeno da predstavlja prijetnju državne sigurnosti i ako je u razgovore s tom prijetnjom uletila predsjednica. Ali 10 dana. Je li on to njoj trebao reći? Mora. Što bi se dogodilo u tom slučaju? Ajmo dalje. Dvije osobe odlučuju o ravnatelju svoje. To je predsjednica vlade i predsjednica. Pola. Ajmo dalje. Da je on to rekao predsjednici. Da je otišao kod predsjednice i rekao, oprostite predsjednice, mi smo slušali vašeg prijatelja Mamića, eto, uletili ste nam u razgovor, pa smo snimili i vas. Što bi se poslije toga dogodilo? Ne znam što bi se dogodilo, ali Mamić bi, on je morao napraviti, imao bi njeno povjerenje. Mamić bi u roku, sat vremena znao da ga prisluškuju i njihova akcija bi bila kompromitirana, a nacionalna sigurnost Hrvatske ugrožena. U prošlim izborima. Samo tren. Jeste li vi na strani predsjednika Republike ili ste na strani Republike Hrvatske? U slučaju da oni dođu u koliziju. Ja sam na strani istine. Dakle, šef tajnih službi ima obvezu štititi dakle, i Ustav Republiku Hrvatsku. I sve. Šta ako predsjednik Republike, svojim ponašanjem ugrozi sigurnost? Budite uvjereni da je to Zoran Milanović se upecao na nekog ko prisluškava, on bi znao iste minute, bi ga on nazvao i rekao bi prekidaj odnose, prekidaj komunikaciju, pratite, slušajte. Ja ne vjerujem. Ono što ja znam, i kad sam bio u Saboru, Zoran Milanović je indirektno 2-3 puta u svojim nastupima dao do znanja svima nama da on zna ono što mi ne znamo. Dakle, svaki put je on to nama vrlo jasno dao do znanja. Bila borba oko Lozančića. Ja znam, vi ne znate i nikad neće saznati jer bi išao bi u zatvor kad bi to odao. To je legitimno. Tako je. E, to samo meni govori da on njemu odavao tajne. A ovo jučerašnje on je odavao tajne i predsjednici. Govori da sam ja bio u pravu da on je njegov privatni špijun. On je odavao tajne i predsjednici. On je njegov privatni špijun i ja mu to. Do trenutka kad je ocijenio da predsjednica ugrožava nacionalne interese. Dvije osobe mogu. I tad se mora Milanović može im zapaliti svijeću dok su živi, a to su Miroslav Škoro i Milijan Brkić. Dakle, te dvije osobe, samo njima može Milanović zahvaliti. On je bio mrtav politički čovjek, dakle, domoljubna koalicija. Na čelu sa Tomislavom Karamarkom. Nebitno gdje se ja bio. Milijan Brkić je bio taj koji je nju razbio, rasturio,
Milija Brkić je taj koji je, čak vi ne znate, evo, ja znam. Miro Kovač je bio predsjednik stožera. Nemamo vremena širiti, nećemo stići u Šaringradsku adunu, spomenuta, mislim da vam je to ipak važno. Zaključio bih samo ovo, da smatram da je Loznačić u jednom trenutku morao birati između interesa nacionalne sigurnosti Hrvatske i osobnog karijerističkog interesa predsjednice i da se on išao konzultirati s premijerom. Šta da radi, jer ako predsjednicu upozori, Mamić će odmah saznat bilo izričito od nje, bilo po tonu razgovora koji će s njim voditi. Problem. I propale mjere i propala akcija. Problem jeste u tome da se on nije konzultirao sa Tihomirom Oreškovićem, nego sa Zoranom Milanovićem. A premijer je bio Tihomir Orešković. On ga nije konzultirao, nego je Zokija on informirao o tome. To je taj problem koji sam ja i tada rekao u više navrata. I javno, i za govoricom, i u medijima. Dakle, on je Zokija informirao onome što se zbiva sa Kolindom, a nije išao kod Tihomira Oreškovića. Jer je Tihomir, mi smo bili kod njega, on je rekao, ja sažem da ga smijenimo. I smijeni smo ga. A dugo ga nije smijenjivao, 4-5 mjeseci, ali dobro. Dobro, idemo na Pepe. Nisu mi ni trajni. Idemo na Pepe. Kanan je vodeći proizvođač snack proizvoda u Hrvatskoj. Proizvodni program čine krumpirov čips, stiksi, razne vrste flipsa, kokice i peleti. Respektabilan proizvodni proces, kvalitetni proizvodi i povoljne cijene rezultat su vodeće pozicije u proizvodnji čipsa i flipsa na hrvatskom tržištu. Vaš Kanan. Kada je toliko dobrih stvari pred vama, nije se lako odlučiti. A kada je tu još i financiranje 50-50 uz 0% kamate i sjajne pogodnosti poput 4 godine jamstva i redovnog održavanja, bez troška registracije i osiguranja, najbolje je prepustiti se onom divnom osjećaju da s Mercedes-Benz vozilima ne možete pogriješiti. All Star 2019. Postanite član najboljeg tima. Šta je u stvari Šarengradska ada? To je veliki riječni otok na Dunavu. Pokojnog Ivana Juroša. Kaže, on je meni rekao, najvažnija funkcija koju si ikad u životu obnašao, pusti sve što se obnašao, a nisam bio zastupnik u Saboru, ti je predsjednik mjesta obrao Šarengrad. I danas sam to. Ja sam prije 3 mjeseca išao na izbore protiv HDZ-a i HKS-a. Ruže Tomaš, ubio ih. Sa što ciljem. Dakle, zadnjih 8 godina, kad se ja povukao iz lokalne politike, oni su dopustili da sve propadne. Dakle, govoriti o bilo čemu u istočnoj Slavoniji, a govorimo o Iloku, Šarengradu i onome dijelu, a ne spominjati Šarengradsku adu je neprimjereno. Dakle, Šarengradska ada je, ajmo reći, upola manja nego Piranski zaljev, govorim o kvadratnim kilometrima. Ali ogroman prostor. Ali je, to je 1500 hektara. 500 hektara obradive površine. To je hagl. Tako je. 700 hektara, to je šuma i 300 hektara pašnjaka. Dakle, to je jedan takav ogroman prostor koji je teško, dakle, uopće pojmiti. Moramo doći zajedno, pa evo, sa vašom televizijom to prvo da vidite. I ne samo izletište i turistički biser. Dakle, prije rata je tamo bilo registrirano, prijavljeno 30 ribara šarengradskih halasa. Danas imamo još jednog samo. Denisa Francuzevića, nažalost, moj bivši vijećnik koji je mene mijenio 2 mandata, Darko Čuvardić je odselio prema moru, dakle, nije više u stanju. Dakle, bez zade nema ribarenja u Šarengradu. Ni taj dan neće opstati. Dakle, bilo je oko 5000 svinja, 3000 krava i blizu 500 konja. Dakle, stočarstvo i sve ostalo. Ono što je možda bitno da prvi put u ovoj emisiji damo, to je Evropska unija vrlo jasno i glasno rekla čija je ada. Ona je Šarengradska, ona je Hrvatska. I to je kroz projekat Natura 2000. Dakle, Natura 2000, ona govori o vrlo jasnim, dakle, segmentima, a to je proglašenje prirodnog rezervata Drava, Dunav i Mura. Da, jer na tom dijelu, i u sklopu toga je Šarengradska ada. Granica zahvaća na lijevo obali Dunava. Jedino u segmentu Edunskog sporazuma je bilo da je privremena granica sredina Dunava, dakle plovni put, što je bilo 10 godina koje je davno, to je prestalo 90 neke godine, dakle postojati. Dakle, Hrvatske šume su uknjižene 1/1. Mi insistiramo da se Šarengradska ada vrati Šarengračanima. U čemu je problem? Problem je u onima preko.
međudržavnom sporazumu oko granice. Ali ne možemo zanemariti ni inertnosti sporazum. Ja sam bio dio te komisije do 2003. Dakle, komisija se nije sastala već 3 godine. Samo su neka tijela... Kako to tumačite? Pa dakle, da jednostavno inertni su, ima nekakav svoj dogovor interni. Imam dojam da će Srbija Adu koristiti za potkusurivanje. Kad dođe stani pani, reći... No, mi možemo slobodno na Adu ići. Ja idem na Adu. Da. Uredno i redovno, poslao sam slike, mi idemo na kupanje, mi se kupamo, vodimo djecu, unuke. Zašto ribari ne mogu tamo? Policija bi njima zabranila. Nama ne mogu ništa. Ja sam s Antom Đapićem bio na Adi. Znači, prije 2 mjeseca imali smo konferenciju, tako je, za medije, ja i Anto Đapić. Imali smo punu pozornost srpske policije, pratili nas iz zraka, sa vode i kopna, ali nam niko nije prišao. Oni znaju da je to naše. Ja sam bio često u Bačkoj Palanci. Bivši načelnik Kosta Stakić mi je dao turističku kartu Bačke Palanke. U njoj je ucrtana šarenjska skada ćirilicom. I on zna da je naš. Tako da, Adi, ono što je najvažnije za kraj, ne treba sluga, ne treba gospodar, treba je sluga. Dakle, to je najveći ornitološki rezervat nakon Kopačkog rita. Dakle, to je najveće mrjestilište divljeg šarana na Dunavu uopće. Dakle, u proletnim vodama ona poplavi. Srbija u nje ne ulaže, a Hrvatskoj ne dopuštaju. Došće sa mnom, došće, povijete kameru, obićemo sve. Budemo li uspjeli organizirati, svakako ako me to zanima. Ako ne budu se brzo odazvali, ja kao imam sada i legitimitet i obavezu da organiziram i javne prosvjede i mi ćemo organizirati i blokadu plovnog puta i prometnica i svega ostaloga. Neka ovo bude uvod u jednu takvu emisiju. Nadam se da ćemo na proljeću uspjeti to izorganizirati pa napraviti jednu emisiju tamo. Evo. Hvala na dolasku. Hvala vam još jednom na pozivu. Živi. Hvala na pozornosti. Do sljedećeg četvrtka. Doviđenja.